Od svakog ministra velika su očekivanja za slavonske seljake, posebno od ministra poljoprivrede, o kojemu kažu ovisi budućnost domaćeg agrara i slavonskog sela. Od ovoga posebno, zato što je konačno ipak sa našeg područja, iz našeg terena, čovjek sa sela živio s tim narodom i ta politika je živi kompletno, može se reći, u Slavoniji. Znači, svjesni situacije kakva se dešava u Slavoniji, ali mi je žao, to je jedan od najvrućijih krompira, to je jedan od najtežih resora, koliko god neko mislio da nije, to je sigurno najteži resor koji je teško male pomake napraviti. Iz jedno, želje su jedno, stvarnost je drugo, zato je jednostavno što imamo zajedničku europsku politiku, gdje mi nemamo puno prostora ni lijevo ni desno, za svaku sjednicu moramo tražiti od njega dozvolu. Josip Dabroslovi za vrhunskog operativca i manje važno kojeg je zvanja, važnije je da zna slušati struku i savjete sela, poručuju poljoprivrednici. Ja se nadam da će on tako postupati, da će tako nastupati, da će on propitivati i pitati za probleme i onda će pokušati tražiti na rješenja. Koliko ima prostora, da li će se moći napraviti, da li neko želi u tom selu da napravi pomaka i prostora, i tome se može raspravljati. Uz sve to usko je vezan i resor demografije, kojega je također na sebe preuzeo Domovinski pokret. Krajnje je vrijeme, kažu seljaci, da se nešto pokuša riješiti po tom pitanju. Revetirati sela će biti isto tako teško, jer mladi ljudi se ne žele baviti poljoprivredom. To je istina koja smeta nekom, boli ga što mu kažem ili ne kažem, ali ja znam, ne žele se baviti poljoprivredom, ne žele raditi. To je grot mladi ljudi i odlazi, iškoluju se, odu u gradove, odu negdje dalje za nekim, hajde recimo, lagodnijim životom, lakšim. Jer moramo shvatiti, ja znam da mnogi ne žele shvatiti, ali poljoprivreda je tvornica pod otvorenim nebom. Ključno je riješiti pitanje zemljišne politike i tržišta poljoprivredno-prehrambenih proizvoda, smatra Stanko Zdravčević. Oglasili su se i iz Hrvatske poljoprivredne komore, navodeći kako će tražiti hitan sastanak s novim ministrom kako bi se nastavili razgovore oko zahtjeva koje je prije izbora vladi uputila komora. Imaju, kažu, puno upita poljoprivrednika s terena vezano za kašnjenje isplate potpora, posebice ekoshema.